U centru Osijeka mnoštvo novih javnih bicikala, dio će ostati ovdje, a ostali će biti raspoređeni na 25 novopostavljenih samoposlužnih stanica u gradu. Jedni su obični, a drugi električni. Kako idu, isprobao je u povodu njihovog službenog puštanja u upotrebu i sam gradonačelnik. Sustav javnih bicikala uspostavlja se u sklopu projekta e-mobilnost ukupne vrijednosti 10 milijuna kuna, od čega je iznos sufinanciranih sredstava Europske unije 8,5 milijuna kuna. Grad je nositelj projekta, a GPP partner. Možemo reći i da kroz električne bicikle koji će biti na raspolaganjima građanima grada Osijeka i električne automobile što imamo jedini u Hrvatskoj, grad Osijek je definitivno predvodnik ne samo što se tiče javnog prijevoza, nego i što se tiče i urbane mobilnosti i zelene tranzicije. Riječ je o 50 električnih i 125 mehaničkih bicikala koji bi trebali biti alternativa dosadašnjim oblicima javnog prijevoza u gradu. Mislim da će na ovaj način našim građanima postati svima dostupan prijevoz u bilo koje doba dana u onim trenucima kada nema prijevoza od GPP-a, odnosno tramvaja i autobusa, moći će se koristiti opet našom uslugom i mislim da je ovo jedan veliki dobitak za naš grad i za sve posjetitelje. A najam je vrlo jednostavan, potrebno je samo registrirati se na Next Bike aplikaciji koja omogućava korištenje istih bicikala i u drugim gradovima diljem Hrvatske i svijeta. Nakon registracije dovoljno je prisloniti mobitel, to jest skenirati QR kod na stanici, automatski će se otključati brava i korisnik kreće u svoju vožnju, može kroz tu vožnju napraviti pauze, osigurati taj bicikl, a kad vraća na stanicu samo spusti elektronsku bravu i automatski se bicikl odjavljuje. Sama registracija u sustav plaća se 10 kuna, obračunska jedinica je 30 minuta, prvih pola sata korištenja klasičnog bicikla je 5 kuna, a električnog 10. Bitno je naglasiti, znači, da građani sa godišnjom pretplatom koji se odluče na godišnju pretplatu od 200 kuna imaju neograničene te vožnje po pola sata u svaki dan. Znači bilo da imaju 5 najmova po pola sata ili 30 najmova po pola sata, oni će biti besplatni i korisnik nema nikakav dodatni trošak. Znači to je na način da se stimulira građane da vraćaju bicikle na stanice, da što veći broj korisnika onda može također ponovno koristiti taj isti bicikl. Postoji mogućnost i pretplate na 7 dana po cijeni od 100 kuna, a cijeli sustav planira se uvezati i s butrom osječkog GPP-a.